Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u Svakodnevicu specijal. Udruga žena oboljelih i liječenih od raka Nismo same u ožujku 2022. godine pokrenula je europski projekt Nisi sama, educiraj se uz zdravu kavu s nama, u sklopu kojeg održava niz aktivnosti vezanih uz informiranje žena svih dobnih skupina o važnosti prevencije raka dojke. Projekt je temeljen na organizaciji zdravih kava s doktorima u 15 gradova diljem Hrvatske i 9 radionica u prostoru udruge. Kave su namijenjene ženama svih generacija bez obzira na njihovo zdravstveno stanje, a zamišljene su kao neformalni razgovor građana s liječnicima o svim pitanjima koja ih muče, a koja ili nemaju kome postaviti ili ih se ne usude postaviti svome liječniku. Dok je glavni cilj projekta prevencija i promocija zdravlja i zdravih navika te povećanje svijesti građana Republike Hrvatske o važnosti prevencije. U 17 mjeseci inicijativa Zdrava kava s doktorima obišla je Hrvatsku posjetivši 15 gradova: Karlovac, Sisak, Vukovar, Šibenik, Zabok, Ludbreg, Slavonski Brod, Koprivnicu, Gospić, Viroviticu, Daruvar, Osijek, Glinu, Oštarije i Pakrac. Ostavio je jako pozitivan i ohrabrujući utjecaj na žene te okupio više od 600 sudionika, od toga 56 liječnika. Upravo o ovom hvale vrijednom projektu razgovarat ću sa svojim današnjim gošćama Ivanom Kalođerom, predsjednicom udruge Nismo same, i Ivonom Puljak, psihologinjom na odjelu za onkologiju Kliničkog bolničkog centra Zagreb. Evo, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan i vama, hvala na pozivu. Evo, možemo odmah krenuti s pitanje, gospođo Kalođera, za vas. Možete li nam reći otkud ideja za zdrave kave, što vas je potaknulo i prema kojem kriteriju ste birali tih 15 gradova koje smo ranije spomenuli? Pa kava je, kažu Hrvati vole jako piti kave i neka istraživanja pokazuju da satima sjede na kavi i časkaju o različitim temama. Bolest je nešto što je još uvijek u našem društvu stigmatizirano, pogotovo maligna bolest. Pa evo, mi smo nekako odlučili uz kave u jednom ležernijoj atmosferi otvoriti neke malo teže teme i dati priliku građanima da upoznaju liječnika u nekom drugčijem okruženju i pitaju ih sve ono što ih se ne bi usudili pitati ili ne stignu ih pitati u ordinacijama. Isto tako da mogu liječnici iznijeti neka svoje doživlje, neka svoje situacije u kojima su se nalazili, jer i oni su isto ljudi, na neki način napraviti tu bolju komunikaciju, jer kažu da je u našem zdravstvu jedan od velikih problema i taj nedostatak dobre komunikacije. Mi smo evo jako ponosne na ovaj projekt i najljepše zahvaljujem gospođi Božani Bešlić koja nam je napisala ovaj projekt. Mislim da bez te pomoći i podrške teško bismo to izgurali. EU projekt je užasno velik trud, angažman, ima jako puno administracije i papirologije, ono što se vidi na van, ali ono što stoji u pozadini, to je isto jako velik zapravo posao, ali kad vidite ove rezultate, srce nam je puno i jako smo zadovoljni. Na neki ćemo se način truditi da taj projekt nastavimo dalje. Ok. Gospođo Puljak, vi ste također sudjelovali na projektu i na zdravim kavama, ali ste vodili i radionicu na temu psihoedukacije. Kakvi su vaši dojmovi i koliko su ovakve inicijative važne za onkološke pacijente? Pa jasna je stvar da su ovakve inicijative izuzetno važne. Maligna bolest je bolest koja zapravo nosi puno stresova i u obitelji oboljelog i kod samog oboljelog. Tu se događaju različite promjene. Liječenje je vrlo dugotrajno, vrlo zahtjevno. I u nekako različitim fazama bolesti bolesnicima nekako trebaju različite stvari. Ovaj projekt povezuje te ljude koji su zapravo u različitim tim fazama liječenja. Dolazi puno žena, puno ljudi koji su već prošli onkološko liječenje, koji su sada dobro, dolaze ljudi koji su trenutno u aktivnom liječenju i oni su zapravo ovim projektom povezani. Oni se međusobno mogu upoznavati, razmjenjivati iskustva. I također oni dobivaju informacije od liječnika i drugih stručnjaka iz zdravstva, gdje zapravo mogu pitati na jedan
puno neformalni način, neke stvari koje se možda ne usude pitati. Vjerujem da svi imamo to iskustvo kad dođemo liječniku pa imamo nekakav popis pitanja šta sve moramo pitati, šta želimo saznati i onda izađemo van, a nismo pitali ništa od toga. Ovo je mjesto gdje ljudi mogu dobiti te informacije i gdje zapravo mogu dobiti podršku od drugih ljudi koji možda imaju nekakvo slično iskustvo ili su prošli kroz to liječenje. Tako da je to jako, jako važno za ljude. Međusobno povezivanje, učenje, edukacija i informiranje. Okay. Evo, gospođo Kalođera, koja pitanja su bila najbrojnija na zdravim kavama, odnosno koje su bile najčešće teme o kojima se razgovaralo? Pa evo, kako je rekla psihologica Ivona Poljak, došlo je različite, znači žene koje su bile oboljele ili koje su u procesu liječenja tek sad, i ono što nas veseli, došlo je jako puno zdravih žena i članova njihovih obitelji, tako da su bile raznolika pitanja, ali ono što žene najčešće oboljele zanima, to je što jesti, kako se hraniti, kako često odlaziti na preglede, zatim ako imaju djecu, kada njihova djeca trebaju krenuti na preventivne preglede. Razgovarali smo o nuspojavama različitih lijekova koje većina žena koje obole od raka dojke, boli od hormonskog raka dojke, postoji čitav niz lijekova koje pijete nekoliko godina, koje ostavljaju ove posljedice. Razgovarali smo o baš različitim temama, i ono što me jako zapravo u cijeloj toj priči dirnulo, to je zatim baš snaga tih žena koje su se otvarale, iznosile svoje priče. Mi smo uglavnom posjetili male sredine, nekoliko velikih gradova, i morate znati da u malim sredinama, pogotovo u Slavoniji, je velika disproporcija, velika prometna nepovezanost. Te žene nemaju zapravo nikakvu podršku od sustava. Mnogim tim ženama treba, pa ja ću reći, pola mirovine da daju nekom susjedu koji će ih odvesti do liječnika na pregled, i naslušali smo se baš jako teških i tužnih situacija. S druge strane, ono što me isto kao građanku jako pogodilo je činjenica da mnogi ljudi ne odlaze redovito na preventivne preglede, da su nam se liječnici u mnogim gradovima žalili da postoje liste čekanja, a s druge strane ljudi koji su se naručili na preventivne preglede ne odazovu se. Evo, zadnje smo recimo bili u Pakracu, gdje nam je glavna sestra rekla da su imali naručenih 5 građana na kolonoskopiju. Dan prije su ih nazvali i pitali hoćete li doći. Oni su potvrdili i nije se niko od njih pojavio. Mislim, to je velik trošak i za organizaciju i za sustav, tako da mislim da bi mi kao građani trebali biti puno odgovorniji prema sebi i prema sustavu kad je u pitanju naše liječenje. Znači, otvorili smo baš brojne probleme i nama kao udruzi dobili smo neku sliku stanja na terenu. To će puno pomoći u nekim daljnjim zagovaračkim aktivnostima. A evo, kakve su reakcije građana, odnosno oboljelih, što oni kažu? Pa ženama, ono što sam ja osobno primijetila, možda će tu psihologica Poljak više znati reći na tu temu, ženama sustavno nedostaje druženje, nedostaje im razgovor, znači taj sam dolazak da su se mogli podružiti, da su mogli razgovarati, i morate znati da smo mi uvijek doveli jednog liječnika iz neke zagrebačkog velikog kliničkog centra, znači doveli smo baš iskusne liječnike koji se dugo bave tim problematikom u neke male sredine. Pa evo, u Štarijama kad smo bili, jedna gospođa rekla da ima prvi susret sa psihologom, bila je baš gospođa Ivona Poljak s nama. Mislim da to i samo to druženje, da neko na njih misli, da su mogle u nekoj ležernoj atmosferi i s nama kao članicama udruge koje smo prošle to sve isto podijeliti neko iskustvo. Mislim da je sama ta činjenica da su se mogli na taj način s nekim povezati ljudima jako puno znači. Imamo čitav niz pitanja, kad ćete doći ovdje, ljudi bi voljeli da obiđemo sve gradove i mjesta, pa evo, ja se nadam da će biti prilike da nastavimo projekt.
Ok, evo upravo smo čuli s kakvim se sve izazovima susreću onkološke pacijentice, ali i njihove obitelji. Recite nam, što ste nam već rekli, da nam još jednom ponovite, koliko im je bitna psihološka podrška i postoje li neki načini kako si oboljele žene mogu same pomoći u tom trenutku? Smatram da je psihološka podrška vrlo važna prema reakcijama bolesnica koje dolaze i bolesnika, da nekako ne zanemarimo i muške. Dakle, kao što sam rekla, ovo je bolest koja je vrlo zahtjevna za liječenje, koja nosi niz emocionalnih reakcija tijekom cijelog liječenja, ne samo u trenutku dijagnoze. Vrlo često se misli da se bolesnici oboljeli od malignih bolesti javljaju samo nakon dijagnoze i nakon toga, pogotovo okolina, vrlo često misli sad bi oni trebali biti u redu, sad bi trebali biti emocionalno dobro i neobično je da se sad boje ili su tužni, što zapravo nije točno. Već tijekom cijelog liječenja postoje niz prilagodbi koje oboljela osoba mora raditi. Postoji zapravo niz, mi to kažemo da se dižu adaptivni mehanizmi, osoba se suočava s puno promjena. Vrlo često iskustvo kad bolesnici idu na sve kontrolne preglede, koliki je tu strah, čak i nekoliko dana i tjedana prije, kad se taj nalaz čeka. I to su sve nekako momenti kada je dobro malo i zaviriti u sebe i vidjeti kako se u tom trenu osjećamo, što se s nama događa, normalizirati to, reći si to je normalno, naravno da se brinem i naravno da se bojim. To je također važno za okolinu, da nekako ne tjeraju i ne sile bolesnike da odmah budu dobro ili da ih ne tjeraju da budu veseli cijelo vrijeme. To nije uopće moguće. To nije, ajmo reći, toliko zdrava reakcija. Puno je zdravije da se osoba zapravo suočava sa svim emocijama koje se dogode i puste da one budu. One, kada pričamo o osobi koja je psihički zdrava, kada nemamo nekakve psihopatologije, te će emocije proći, osoba će opet doći na nekakvu svoju prvotnu razinu. Ali treba i odtugovati te brojne zapravo gubitke koje osoba ima, treba proći te strahove i nekako sama doći do osnaživanja. Vrlo često tu treba psiholog i nekako bi moja želja bila kad bismo mi u sustavu imali psihologe na svim odjelima onkologije, u svim velikim bolnicama. Nažalost, to trenutno nije situacija. Nas koji se bavimo onkološkim bolesnicima je jako malo i osobama je jako ograničen taj pristup. Kao što je Ivana rekla, mi kad dođemo u mala mjesta, vrlo često žene kažu da prvi puta sad vide psihologa i onda imaju pregršt pitanja. Najčešće ono što zapravo pitaju i što ih zanima je li nekakva njihova reakcija normalna, je li njihov proces suočavanja normalan, i najčešće i je, jer zapravo mi reagiramo na te emocije koje se događaju, na događaje koji su nam tu. I ono što je važno za te žene da vide, kao što i udruga kaže, da one nisu same u toj priči. Jer pogotovo u malim mjestima vrlo često oboljele osobe misle da samo oni prolaze kroz to i da je njima zapravo, njima je toliko teško da onda ne misle da mogu podijeliti svoje iskustvo s nekim. A osobe oko njih možda nemaju nekako tu senzibilnost da mogu izdržati tu emociju koja se tada desi. I zato je za osobe dobro da zapravo porazgovaraju sa psihologom i da porazgovaraju s drugim osobama koje su možda u sličnoj ili istoj situaciji. Okay. Gospođo Kalođera, na što ste najviše ponosni kada pričamo o ovom europskom projektu? Pa, puno je toga na što smo ponosni. Ponosni smo na neki način što smo obišli te male sredine i donijeli nekakvu nadu, ja bih rekla, ženama koje tamo žive, a najviše sam ponosna na činjenicu da se tako velik broj liječnika odazvao i uključio u projekt. Evo, stvarno zahvaljujem svima koji su odvojili svoje slobodno vrijeme. To pokazuje da unatoč tim svim silnim problemima koje postoje u sustavu postoje divni pojedinci, entuzijasti na kojima počiva ovaj sustav i evo mi ćemo se truditi sve te liječnike, s nekima smo i dalje ostali u kontaktu, na neki način uključiti možda u neki budući projekt. Zahvaljujem i svim ženama i njihovim članovima obitelji koji su došli
bilo je dirljivih situacija, bilo je sinova koji su došli pitati kako da se ponašaju. Znate, kad vi obolite, ljudi oko vas se ne znaju kako se odnositi, često tu pucaju neka prijateljstva, što možda iz nekakvog straha ljudi da će povrijediti osobu koja je oboljela, baš čine neke krive korake, o tome će možda Ivona bolje i više moći reći, ali dirljivo je kad, ne znam, dođe sin ili suprug u pratnji žene koja je oboljela, pa ih zanima na koji način se oni mogu uključiti, na koji način oni mogu biti potpora, da baš budu onako ona prava potpora, da ne budu jako nametljivi, a da opet podrže svoju partnericu. Bilo je baš onako nekoliko jako dirljivih situacija. A vi, imate li vi neki poseban događaj ili trenutak koji vas je posebno dotaknuo? Meni je zapravo na svakoj zdravoj kavi na kojoj smo bili onako ostala neka sličica nekih ljudi, pogotovo to kad dođu sestre od pacijentica, kad dođu neki članovi obitelji. To je podrška koju uvijek volimo vidjeti, koju je važno osjetiti i vidjeti. Ali ono što meni zapravo više ostaje kao, ja bih rekla, nekakva globalna priča ovog cijelog projekta je da ja sve te kave pamtim kao momente gdje pamtim osmijeh tih žena. Gdje zapravo, iako govorimo o vrlo teškim temama, o vrlo teškim dijagnozama, ono što mi uvijek ostane je taj osmijeh i taj osjećaj njihove povezanosti. To su žene koje su u tom trenutku prepoznate, koje su viđene i koje su podržane. I to je ono što je zapravo najvažnije. Ok. Evo pitanje za kraj, gospođo Kalođera. Imate li još kakve nove europske projekte u najavi? Planirate li možda nastavak zdravih kava? Pa svakako bismo voljeli nastaviti zdrave kave. Ono što mislim da je posebno nekako zapušteno, to su naši otoci. Voljeli bismo pružiti podršku ženama na otocima i evo, smislili smo neki projekt, čekamo da se raspiše neki natječaj na koji ćemo se moći prijaviti s takvim projektom. Ja mislim da ovaj projekt stvarno zaslužio podršku i da bi se trebao nastaviti u ovom ili u nekom drugom obliku. Možemo ga još razviti i modificirati. Ovo što je rekla psihologica Poljak, znači taj osjećaj te žene koje su se na neki način ujedinile u tom nekom svom zajedništvu, mislim da to je iznimno važno i da to treba njegovati i podržati. Mi kao udruga, zato smo se osnovali, planiramo svakako pružiti podršku ženama, ali evo, imamo još nekoliko ideja, čekamo da se raspišu neki novi natječaj, trenutačno raspisan natječaj za projekt Zaželi. Mi smo se bili svojedobno javili na taj projekt, imali smo dosta neadekvatnu podršku sustava, tako da jednostavno nismo bili sad ponovno u mogućnosti, jer nemamo mi kao udruga te financijske mogućnosti da osiguramo unaprijed toliko sredstva kako se očekuje od udruga, tako da evo, čekamo neku novu priliku, a do tada ćemo svakako naći neki način da obiđemo još barem nekoliko gradova manjih sredina iz koje žene stalno zovu da dođemo kod njih, tako da mislim da će se možda barem u okolici Zagreba. Ono što mogu reći, evo, danas će biti završna zdrava kava s doktorima u Zagrebu u galeriji Kranjčar s početkom u 17:30 sati. Svi su dobrodošli, tako da evo, nadam se još jednom lijepom druženju. Ok, gospođo Kalođera, gospođo Poljak, hvala vam što ste bili moji današnji gosti. Hvala vama na pozivu. Udruga Nismo same uložila je velike napore kako bi novo oboljelim ženama osigurala psihološku podršku, edukaciju i pravilno informiranje uz opuštajuću atmosferu i razgovor s liječnicima, ali i druge aktivnosti poput kreativnih radionica koje su se provodile u prostorima udruge Zdrave kave.
u prostorima udruge. Zdrave kave okupile su više od 600 sudionika, od toga 56 liječnika, dok je 136 žena pohađalo radionice u prostoru udruge u Zagrebu. Ove brojke ukazuju na to koliko su ovakvi neformalni tipovi razgovora izvan zdravstvenih institucija i bijelih zidova bitni za novo oboljele žene i njihove obitelji, jer spoznajom o dijagnozi javljaju se brojna pitanja. EU projekt Nisi sama, educiraj se uz zdravu kavu s nama također je doprinijelo boljoj komunikaciji, razumijevanju i izgradnji međusobnog povjerenja između samih liječnika i pacijenata. A posljednja zdrava kava s doktorima održat će se danas u galeriji Kranjčar, ulica Kaptol 26 s početkom u 17:30. Evo, poštovani gledatelji, bilo je to sve u emisiji Svakodnevica specijal. Hvala vam što ste nas pratili i danas i ostanite uz program OTV-a.